Index.hr, samo ako možete kratko reći očekivanja od današnjeg prosvjeda. Dobar dan, moje očekivanja za danas od prosvjeda su da promijenimo taj zakon, da se ne događa to da je žrtva zatvorena u kuću, da živi u strahu, a da nasilnik se ruga sa pravosuđem, sa policijom, sa žrtvama i da mirno šeta ulicama, bez grižnje savjesti. Recite mi što se tiče odaziva, jako mnogo ljudi se javilo, prosvjed se organizirao koliko manje od 24 sata? Je, u roku zapravo sada nekih 40 sati javilo se preko 4000 ljudi. Ljudi se javljaju zbilja od svugdje. Dakle, ovim putem želim se zahvaliti da 2% ljudi dođe kao što se javilo. Mislim da možemo napraviti puno, da možemo promijeniti puno. Dakle, što se Lorene tiče, Lorena je ozlijeđena i to je gotovo. Ja ću pokušati ispraviti koliko mogu kao majka, ali moramo promijeniti da se to više ne dogodi nikada nikome. Traume koje ona prošla, 2 operacije, jedna je još čeka u siječnju. Ja to ne bih poželjela ni jednoj majci, a posebno na ovakav način da je, mislim, tko je onda tuče moje dijete? Tko? Kakvom je ona psihičkom i fizičkom stanju danas? Lorena se još uvijek oporavlja od operacije. Sama je doktorica rekla na Dubravi, treba će 6-7 tjedana da joj splasnu otekline glave. Gledajte, ona je na tanane, ona je čas dobro, čas je loše. Zašto? Primate prijetnje putem lažnih profila na Instagramu, Messengeru. Dakle, zove nas se na mobilne telefone, na fiksne. Moram tu reći da je zadarska policija zbilja odradila svoj posao sada. Dakle, svaki poziv, oni su već kod nas 3-4 minute, uhvatili su do sad 3 počinitelja, jedan je bio 2 dana u istražnom zatvoru, prijetne se uglavnom su tipa da spremi sprovod majci kao što je spremila ocu. Mislim da njoj to kao, ona je dijete, ona je napunila 18 godina, mislim da je to dosta trauma na traumu i da to svaki pokucaj, mislim, nama se dolazilo na zgradu. Nas je noća čuvala policija, tako da ali to su, gledajte, to su djeca ta njegova jer on se ne druži, mislim, čovjek njegovih godina već je čovjek formiran koji ima dijete, koji ima posao, to su uglavnom djeca 17-18 godina, eto. I ti, mislim, eto, kažem, hvala policiji, zbilja reagirala. Što se tiče predsjednice ministarstva, njima također hvala, oni su sad reagirali, ali ja sam njima pisala u 25. studenog, kad sam osjetila da se nešto, da ne ide kako treba, kad se sudac razbolio, ja sam vidjela da to nešto neće ići kako treba i da će Darko sigurno biti pušten van. Na te njene suze stvarno nisam mogla ostati hladna. Ja sam pisala predsjednici i svim ministarstvima u Hrvatskoj da se nešto učini, da se ne dogodi upravo ovo što se dogodilo, a dogodilo se to da se ga pustili.